oko nas, vi dobro znate koji ste u Višnjanu, imamo poslovne zgrade koje se grade, tvornice, proizvodnja i vjerujem da ćemo u bližoj budućnosti još radnih mjesta otvoriti. A opet, rekao sam i premijeru, zahvalan sam i ponovit ću još jednom što je hrvatska vlada prepoznala kvalitetu i naših projekata, a i zahvalnost izražavam što je hrvatska vlada pred 15 godina poklonila općini sve ove hektare zemlje, a mi smo dokazali da znamo rukovoditi i da smo upravo izgradili sve ovo što je oko nas. Hvala vam. Hvala vam lijepa, moramo dalje u put. Živjeli! Dojmovi su jako lijepi. Premijer je ugodno iznenađen sa najnovijim tehnologijama koje smo primijenili upravo ovdje na uređaju za pročišćavanje otpadnih voda u Višnjanu. Postoji sličnih uređaja, ali ono što je inovativno na našem uređaju je upravo zatvoren ciklus, da nemamo praktički otpada unutar našeg procesa. Jer obično kad se obrađuju otpadne vode, na kraju ostaje mulj, to je onaj malo gušći materijal, koji se mora kasnije kao otpad zbrinjavati spaljivanjem, što predstavlja određene i transportne troškove i troškove spaljivanja. Mi smo ovdje primijenili jednu inovativnu metodu, a to je da od tog mulja miješamo sa sječkom, dodajemo određene enzime i dobivamo na kraju korisnu tvar, a to je upravo kompost koji se kasnije može koristiti u hortikulturi u smislu održavanju travnjaka, cvjetnjaka, nogometnih igrališta, može i djelomično u poljoprivredi. Radi se o korisnoj tvari koja nije štetna, u smislu inertna je, i na taj način je zatvoren ciklus obrade mulja. Ono drugo što je bitno, mi ovdje imamo i otpadnu vodu koju smo pročistili i na kraju smo dobili tehnološki čistu vodu. Tu vodu, već cjevovod koji je izgrađen, vodimo do naselja Višnjan i u naselju Višnjan ćemo upravo sa pročišćenom vodom, sa tehnološkom vodom, zalijevati naše zelene površine, nogometno igralište i ostale zelene površine i parkove unutar naselja Višnjan. Investicija, sveukupna investicija u cijeli projekat kanalizacije i poslovne zone i naselja Višnjan i dotoka vode iz Višnjana do poslovne zone krećemo se oko 20 milijuna kuna. Konkretno uređaj i troškovi izgradnje uređaja i opremanja jesu negdje oko 14 milijuna kuna. Od toga je Hrvatske vode sufinancirale 80%, a općina Višnjane financirala 20%. Poslovna zona je nakon puno godina konačno zaživjela u onom pravom sjaju. Uspjeli smo dogotoviti gotovo svu infrastrukturu koja je bila potrebna da bi se moglo nastaviti sa investicijama u poslovnoj zoni. Konkretno u fazi izgradnja tvornice za proizvodnju pećina pelet. Ovdje imamo i riblju industriju, imamo i tvornicu za proizvodnju mobilnih kućica. Sve ukupno je negdje oko 280 zaposlenih. Ono što sam rekao, ponovit ću, Višnjan nema nezaposlenih ljudi. Dapače, fali nam radne snage kako bi mogli još dalje razvijati poslovnu zonu.